Podsjetit ću da smo prošlog tjedna inicirali sastanak gdje bi predsjednik vlade i vlada upoznali parlamentarne stranke u Hrvatskom saboru o događanju i radnjama koje Republika Hrvatska poduzima i to se danas dogodilo. Upoznati smo sa činjenicama koje se tiču humanitarne pomoći, ali isto tako i vojne pomoći koju će Republika Hrvatska uputiti, pripremama koje Republika Hrvatska poduzima za prihvat izbjeglica koje bježe iz ratom pogođenih područja, te smo razgovarali i o ekonomskim posljedicama koje ova kriza već sada izaziva na tlu Republike Hrvatske. Svjedočimo u ovom trenutku sa situaciji vezanoj uz Sberbanku, međutim ono što nas čeka, nažalost, to je novi energetski udar, ali isto tako i daljnji problemi koje će ovaj rat, kao što nažalost i svi drugi ratovi čine, izazvati kada je ekonomska stabilnost u pitanju. Ono što očekujemo je da ovo bude malo trajniji format, kako bi se redovno mogli upoznati sa situacijama koje se događaju, ali isto tako ono što očekujemo je da vlada već sada počne sa pripremama paketa koji će osigurati da se posljedice koje će ova situacija izazvati po ekonomsko stanje u Republici Hrvatskoj, kako u pogledu hrvatskih građana, tako i u pogledu hrvatskog gospodarstva, da se taj paket počne što prije izrađivati i da se možda već i ovaj kojeg u najkraćem mogućem roku očekujemo u Hrvatskom saboru, a vezan je uz dosadašnji inflatorni udar u jednom segmentu prilagodi. Evo, ja ću tu stati, nastavit će kolegice i kolege i naravno na kraju ćemo odgovarati na pitanja koja budete imali. Sandra.